Dobar večer, poštovani gledatelji. Ja sam Mila Moralić, počinje dnevnik N1 televizije. Ovo je Vijest dana. Ko će platiti eksploziju cijene plina? Ministar Ćorić za N1 izjavio da ne misle pokrivati gubitke plinara. Tomašević se nada dogovoru. Nije nam namjera pokrivati gubitke plinara širom Hrvatske. Postoji nekoliko opcija, nekoliko scenarija, ali o tome bi ipak trebali, kažem, nadam se da ćemo naći neko zajedničko rješenje sa državom. Je li rješenje možda da HEP uđe u gradsku plinaru? Evo što još donosimo u dnevniku. 100-tinjak prosvjednika u Zagrebu prosvjedovala je zbog testiranja djece. Kako izgleda obavezno cijepljenje? Uživo iz Austrije. Milanović se opet obrušio na Banožića i Jandrokovića. Ako je istina pola onoga što zviždačica govori, previše. Tko tu govori istinu? Ako je pola onoga što je ona rekla istina, to je razlog za pad vlade. Za pad vlade? Zbog čega? O kome se radilo? Napetosti u Ukrajini ne jenjavaju. Razgovaraju Blinken i Lavrov. Predsjednik ponavlja, vojnike ne damo. Završava prijelazni rok. Na Maksimiru odbili 10 milijuna. Mislav Oršić ostaje u Dinamo. Rješenje za poslovne korisnike plina u Zagrebu još nije pronađeno. Pregovori između grada i države traju, kao i oni paralelni na kojim se razgovara kako bi HEP moguće preuzeo gradsku plinaru Zagreb. Potvrdio je to ministar gospodarstva Ćorić, koji tvrdi da će država riješiti probleme u kojima su se našle i državne bolnice, u koje su stigli visoki, negdje i više milijunski računi za plin. 3 milijuna i 800 tisuća kuna. Račun je to za plin kojeg je za 11. mjesec dobila bolnica u Dubravi. Iznos gotovo 5 puta veći od onog godinu prije i kojeg si kažu teško mogu priuštiti. Pa mi se nadamo da će Ministarstvo zdravstva naći neko konstruktivno rješenje za tako velike račune, budući da to nije izolirani problem samo kliničke bolnice Dubrava, nego i drugih bolnica. Država obećaje da bolnice neće ostati bez grijanja, ali i pomoć, iako ne definira kakvu i kada. Ministarstvo zdravstva upoznato je sa situacijom u zdravstvenom sustavu. Pratimo daljnje kretanje cijena energenata, a način rješavanja ovog financijskog udara na zdravstveni proračun tražit ćemo u sklopu cjelovitih rješenja o kojima će odluke donijeti Vlada Republike Hrvatske. S druge strane, ustanove grada Zagreba zaštićene su ugovorima s fiksnim cijenama. Za razliku od brojnih poslovnih korisnika, za njih se rješenje još traži, pregovori traju, detalji skrivaju. Postoje nekoliko opcija, nekoliko scenarija, ali o tome bi ipak trebali, kažem, nadam se da ćemo naći neko zajedničko rješenje sa državom, kao što su i druge zemlje EU ga našle. Dakle, ako me pitate da li Republika Hrvatska treba namiliti milijardu i pol ili koliko god kuna gubitaka koji su stvorila poduzeća u vlasništvu jedinica lokalne samouprave u Republici Hrvatskoj, jer njihovi menadžeri nisu odradili posao, a oni koji su vlasnici nisu pazili da li ovi rade svoj posao, moj odgovor je ne. Ne znam šta je ministar Ćorić odgovorio, ali znam ono s kime sam u kontaktu i znam s kime se razgovara i nadam se da će doći do rješenja, jer mislim da alternative ne postoji. Da, taj koncept moramo razraditi, budući nemamo primjere zemalja članica EU koje su išle na izravnu pomoć poduzetnicima, da to nije bilo vezano uz određeni koncept de minimis potpora itd. Paralelno održan je i neformalan sastanak gradonačelnika i ministra i jedan službeni HEP-a i gradske plinare Opskrba. Već u neko vrijeme se vode razgovori između Zagrebačkog holdinga, odnosno plinare distribucije, sa Hrvatskom elektroprivredom u kontekstu eventualnog preuzimanja gradske plinare. To je nešto o čemu treba razgovarati isto tako. A građane tek na proljeće očekuje poskupljenje. Da tvrdi da udari neće biti onakvi kakve sada doživljavaju poduzetnici u Zagrebu. Računi građanima 1.4. neće skočiti 5 puta. Neće niti 100%, doći će do korekcije računa, mi radimo za tim da bude to što je moguće manje. Obrisi vladina plana su najavljeni, dok se čekaju detalji, koalicijski partneri znaju što žele. Što prije se spusti cijena PDV-a, ja sam za to da se to učini sutra ujutro. Ne? Predsjednik Milanović kaže ima bolju ideju od smanjenja PDV-a, što ne podržava. Zašto HEP plinarstvo ne preuzme teret na sebe, smanji si dobit, smanje plaće tim muljatorima, tako da vi plaćate manje račune. To je moguće. HEP plinarstvo
Jesmo prodali HEP? Nismo. Super. Niste ga prodali zato da možete dalje zapošljavati svoje prijatelje i drugarice. Ok, ali evo vidiš, u svakom zlu ima neko dobro. Još se ne zna kada će biti objavljen vladin plan, kažu kroz nekoliko tjedana. Vanja Kranic, N1 Zagreb. Još jedan udar na novčanike građani su mogli primijetiti odmah jutros kada su krenuli natočiti gorivo u svoje automobile. Ipak benzini bez aditiva zadržali su cijenu, dok su oni s nastavcima klas skuplje za 12 do 14 lipa. Na nekim crpkama poskupjela su i dizel goriva za 6 lipa te autoplin za 11. Ministar Ćorić otkrio nam je da za sad sve prate i da je ovaj model s poskupljenjima kvalitetnijih goriva dobar. Što se tiče ostalih poskupljenja, osobito onih zbog uvođenja eura, pazit će se na sve, uvjera Ćorić, koji je dobro proučio i iskustva drugih zemalja. Kasnije, u godinama koje su došle, uvedene su dvostruka iskazivanja cijena, uvedene su varijante praćenja cijena, u konačnici i famozne crne liste. E, pa to sam vas baš htio pitati. Sad je došla vijest da ste vi to izbacili iz plana, a bilo je unutra. Nismo izbacili crnih iz plana. To je naše smjernice koje su trenutno na web stranici ministarstva će biti kontinuirano mijenjane, naravno u partnerstvu sa socijalnim partnerima, odnosno konzultacijama s njima do druge polovice ove godine kad ulazimo u samu primjenu cjelokupnog programa. Mi namjeravamo prokazati sve one za koje se drži da će neopravdano, odnosno za koje se ispostavi da su neopravdano digli cijene. Dakle, bit će crnih listi tih. Dakle, imat ćemo tu taj tip evidencije. Kako bi se smanjio broj zaraza koronavirusom, nacionalni stožer odredio je da se jednom tjedno testiraju učenici, a država će nabaviti brze antigenske testove. No ta ideja izazvala je revolt kod nekih roditelja, pa su se danas okupili ispred zgrade Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo u Zagrebu, prosvjedujući protiv takve ideje. Zgradu je štitila interventna policija, a prosvjednici su uzdizali transparente na kojima je pisalo primjerice dosta terora nad djecom, maske van iz škola, stop jednoumlju, slobodni zajedno. Na prosvjedu je bio saborski zastupnik Marin Miletić, a europarlamentarac Ivan Vilibor Sinčić pozvao je građane da im se pridruže. Mi sada idemo u Beč, gdje je danas počelo obavezno cijepljenje. Tamo je naš reporter Zoran Pehar, koji cijeli dan prati situaciju u Austriji. Zorane, kako to izgleda, kako građani reagiraju i kolike su kazne? Pa da, evo sad baš sam slušao ovu vijest, čini mi se da ovi prosvjednici koji su danas bili ispred Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo da dođu ovdje u Austriju da bi se ocelili u roku jednog dana. Naime, ovdje kada govorimo o mjerama, Austrija ima jedna od najstrožih mjera u Europi. Ono po čemu su definitivno došli u fokus i medija i zbog čega smo mi ovdje, taj zakon o obveznom cijepljenju, on će službeno stupiti na snagu u petak, međutim u petak se apsolutno ništa neće promijeniti za otprilike 2 milijuna necijepljenih u ovoj zemlji, jer prvo ide jedno razdoblje prilagodbe. Od gotovo mjesec dana neslužbeno se može čuti da sustav koji bi to trebao sve pratiti još nije upogonjen, da će to možda biti tek i u travnju. Jedino što se zna, zna se za te kazne, one će biti, znači neko ko nije cijepljen može 4 puta u godini dobiti kaznu od 600 eura i za kraj još jednu kaznu od 3600 eura. Ono što je dobra vijest, da ako i dobije tu kaznu, to jest opomenu, ima 2 tjedna da se cijepi. Austrija ima procijepljenost od 76%, no kako oni sami u vladi kažu, to je sramotno niska procijepljenost i zato oni kažu da su odlučili se na ovaj zakon o obveznom cijepljenju protiv COVID-a. Mi smo danas razgovarali i s Bečanima i s našim kolegicama novinarkama ovdje, dopisnicima iz Beča, pa predlažem evo da pogledamo što one kažu i što se u stvari sve krije iza ove priče o obveznom cijepljenju. Evo, zakon nije danas stupio na snagu kao što je prvo planirano. Još mora na Savezno vijeće, mora ga potpisati predsjednik Austrije, gospodin Aleksandar van de Belan i kancelar Karl Nehammer. Najavljuje se da bi to trebalo biti na kraju tjedna sada, to bi bio petak, odnosno, kao što mediji pišu, najkasnije 8. Znači početkom tjedna. Već ovo da se pomiču datumi, danas su komentari bili u medijima, vlada mora
biti vjerodostojna, trebala se prije pripremiti, zašto se odgađa sad i za dan, dva i tako dalje, a ono što se ovdje očekuje je oni koji nisu cijepljeni očekuju da će se tek početi kažnjavati 16. sljedećeg mjeseca, ožujka, znači do onda da će vlada uvidjeti da je besmisleno da prisiljava sve na opće cijepljenje. To je sa strane onih koji su necijepljeni. Neki stručnjaci također govore da ne treba tu obvezu ozbiljno, totalno shvatiti, jer da će se možda ipak ići obzirom da omikron divlja, eksplozija omikrona je u Austriji, u Beču posebno, također ovdje da će se ići na, da tako kažem, kontaminaciju stanovništva, da će ih puno u međuvremenu oboliti, steći neki prirodni imunitet i da će možda zakonodavac ipak u dogledno vrijeme zakon povući. Kazna će iznositi 600 eura za necijepljene osobe. Ta pritisak će se početi, ja ga zovem pritisak, će se početi provoditi od 15. veljače. Moguće je, znači, za svakog građana dobiti maksimalno 4 puta kaznu godišnje od 600 eura. Nakon toga zadnja kazna će iznositi 3600 eura. Znači, nakon što građani prime kaznu, oni će imati 2 tjedna vremena da se odu cijepiti. Znači, ovdje u Austriji, austrijska politika zapravo koja se vodi menadžment protiv pandemije, se samo zasniva na pritiskom građana da se cijepe. Ono što je jako bitno naznačiti da je današnjim danom 230 tisuća građana ostalo bez svog green pasa. To su vam osobe koje nisu primile booster i nisu obnovile cijepivo unazad 6 mjeseci. Znači, do sada je Green Pass vrijedio u Austriji 9 mjeseci. Međutim, sa današnjim datumom on vrijedi samo 6 mjeseci. To znači da 230 tisuća građana zapravo je dodatno još necijepljeno. Ta brojka, inače, kreće se u Austriji oko 2 milijuna građana do sada se nije cijepilo. Ono što je već sada vidljivo, čak i u ovim našim kratkotranim jednodnevnim i dvodnevnim posjetima Austrije, je prva da se apsolutno svi pridržavaju mjera, na svim mjestima su potrebne one FFP2 maske, nema onih varijacija na temu ispod nosa, brada i tako dalje, kao što možemo vidjeti kod nas, ali isto jedna druga stvar, a to je da je ljudima zbog ovih strogih mjera koje se mogu staviti u ravan, recimo, sa australskim mjerama, ljudima jednostavno nakon 2 godine već svega i dosta, tako da je očito da ova kombinacija pokušaja prisiljavanja ljude na cijepljenje sa nekim financijskim kaznama, kao i sa smanjenjem valjanosti i trajanja COVID potvrda, je jedna priča, a druga je da se svi, što naravno niko neće otvoreno reći, da se svi nadaju da s toplim vremenom će nekako pasti broj zaraza, pašće malo i cijela epidemija u zaborav, a time možda i ovaj zakon o kojem smo izvještavali posljednjih nekoliko mjeseci. Mila? Hvala ti, Zorane, na ovim informacijama. Iz Beča se javio kolega Zoran Pehar. A ako poželite putovati, možda baš u Austriju, od danas vrijede nova pravila vezana za putovanja izvan Hrvatske i ulazak u našu zemlju, koja se usklađuju na europskoj razini. Ukidaju se mjere temeljene na takozvanim COVID kartama, te će se moći putovati isključivo s COVID potvrdama. EU digitalne COVID potvrde po novim pravilima izdavat će se za one koji su cijepljeni dvijema dozama na 270 dana. Do sad je bilo 365. Kod PCR-a se ne mijenja ništa, 72 sata od testiranja, s brzim antigenskim testom granica će se moći prijeći ako nije prošlo više od 24 sata od testiranja, a kada je u pitanju preboljenje, 180 dana od preboljenja. Iako premijer poručuje dosta i game over, nema kraja priči oko toga tko, zašto i na koji način koristi državne stanove. Predsjednik Milanović odgovorio je na jučerašnju izjavu ministra Banožića da je zviždačica iz državnih nekretnina Maja Đerek zapravo njegova zviždaljka. Trka Petešić rame uz rame premijera dok predsjednik grmi izaziva pad vlade. Ako je pola onoga što je ona rekla istina, to je razlog za pad vlade. Ako je pola onoga što je rekla istina. Potpredsjednik HDZ-a umalo se zagrcnuo. Za pad vlade
Zbog čega? Milanović se referira na optužbe zviždačice Maje Đerek, koja za pogodovanje i marifetluke s državnim nekretninama optužuje i Frku Petešića i ministra Banožića i šefa sabora Gordana Jandrokovića. Tog čovjeka, dakle, zove predsjednik sabora da se raspituje za neki poslovni prostor u centru grada koji ima u najmu njegov prijatelj. Šta je to? I Bačić opet odgovara. On je rekao da se ne radi o njegovom kumu, to sam jako dobro čuo, da se radi o njegovom poznaniku, ne bi ja gradirao je li to bolji poznanik, manji poznanik, to je manje važno. Predsjednik ponavlja kako je Frka Petešić lažno prijavio prebivalište i kako je to kažnjivo djelo. Koji je lažno ispunio prebivališnu prijavu, policija bi ga trebala prijaviti po službenoj dužnosti, da li DORH-u ili za prekršaje. To sad i ne znam. Ali to je delikt, to je kažnjivo djelo. Ne da se ni Bačić. I ja ne vidim u čemu bi to bilo protuzakonito postupanje gospodina Frke Petešića. A jedan originalan odgovor čuli smo na pitanje zašto ministar Butković prebivalište ima u Novom Vinodolskom. Oleg Butković, ministar Butković, kad god može prespava kod kuće, tamo ga čeka žena i dvoje krasne dječice i potpuno mi je jasno koja je njegova logika u tom maksimiranju vremena koje provodi ukoliko može u Vinodolskom. Ni HDZ-ov koalicijski partner Radimir Čačić ne vidi nikakav krimen u tome što šef kabineta premijera ima prebivalište na Salima. Idite uvijek tragom novca, ne? Samo tragom novca. Da li je Frka Petešić jednu lipu ovdje, što puno njih je, zamaglio, jel? Da li je ukrao, da li se okoristio? Nije. A kako državne stanove koriste saborski zastupnici, objasnio je Nikola Grmoja. Ja sam uzeo, odnosno mi Mostovci smo tamo 2016. kad smo prvi put ušli vladu, uzeli te državne stanove i ostali smo u tim stanovima. Dakle, kako su odlazili zastupnici naši, tako su ovi novi koji bi došli, ušli u te iste stanove. Većina tih stanova je negdje oko 30 kvadrata. Slučaj Frke Petešića otvorio je pitanje trebaju li državni dužnosnici doista za bagatelu dobivati državne stanove ili bi u tome trebali malo više biti volovi, a malo manje Jupiteri. Iva Puljić, N1 Zagreb. Uskoro kreće novi krug prijava za subvencionirane stambene kredite putem APN-a. Sada treba vidjeti što će se dalje događati i po tom pitanju. Iz državnog proračuna je do sada isplaćeno više od 456,7 milijuna kuna. Sada je na bubnju 50 milijuna. Potražnja za stanovima godinama ne pada, no ovoga puta cijene nikad veće. Država će ipak pomoći onima koji kupuju po cijeni od 1500 po kvadratu u najvećim hrvatskim gradovima, tako što je danas izuzetno rijetko. 50 milijuna kuna težak je javni natječaj za APN-ove kredite koji će građani ugledati na proljeće. Ipak do novog stana nije baš tako lako doći, posebice u gradu Splitu. Nema, cijene su previsoke, a stanovi su pogotovo ovdje po centru Splita i čak i vanjskim dijelovima su jako, jako visoke. Tako da, jako loša situacija. Užasno teško. A cijene? Užasno, cijene su svake godine sve više i više. Evo, ja sam student pa tražim svake godine iz početka, ali sad je bolja situacija nego što je prije bila. Subvencija prilikom otplate kredita minimalno na 5 godina nije na odmet, poticaj je to mladima, a za svako rođeno dijete pravo se produžuje za po 2 godine. Odobrava se za kupnju ili gradnju nekretnine do najviše 1500 eura po kvadratu, a cijene nekretnina ne prestaju rasti, posebice za vrijeme javnih natječaja. Kao APN ne bi to smjeli posebno komentirati. Znači, zakon je donesen u svrhu demografske obnove društva i pomoći mladim obiteljima u rješavanju svojeg stambenog pitanja. Znači, cijena je definirana zakonom, znači ona ne može biti veća od 1500 eura po metru kvadratnom ili maksimalno do 100.000 eura, tako da se ova razlika ne subvencionira kao takva. Jel? S druge strane, izbor uvijek postoji, ali ne za svačiji džep, jer u Zagrebu se cijene kvadrata u prosjeku kreću više od 2000 eura. U Splitu kvadrat košta više od 3000. Pa u gradu Splitu potražnja za novogradnjama je zaista velika. Sada su inače počeli subvencije za kredite za mlade, tako da potražnja je za stanovima veoma velika.
Gorući problem nedostatka stanova za dugoročni najam grad Split nastojeće riješiti kroz sljedeće 2 do 3 godine s minimalno 1000 novih stanova. Pa ovaj projekt Korešnice koji bi se realizirao možda kroz 2 ili 3 godine bi bilo više od 1000 stanova. Kroz ovaj projekt male izgradnje nekoliko, to je možda par stotina POS-ovih stanova. Mi dalje imamo druge projekte kao što su projekt Kopilice kroz koje ćemo napraviti anketni natječaj i tamo ćemo rezervirati jedan dio za POS-ovu izgradnju. APN krediti i POS-ovi stanovi pokazali su se kao dobar primjer za mlade obitelji. Koliko će iznositi rata kredita ovisi u indeksu razvijenosti. Nije jednaka subvencija za nekretninu u Zagrebu, Splitu ili Dalmatinskoj Zagori. Ona varira od 30 do 51%. A da bi grad Sinj i okolica mogli biti privlačni mladim obiteljima, spremna su sredstva i u lokalnom proračunu. Sve više i više ljudi zainteresirano za život u Sinju, ali naravno nama je vrlo bitna cesta života. To je brza cesta od Križica do Kukuzovca, to jest da postanemo biti predgrađe Splita, jer Sinj je centar Dalmatinske Zagore, a u Splitu su 5 puta skuplji stanovi nego u Sinju. Sa subvencijom ili bez, mladi traže svoj dom, nekad i izvan granica, jer mjesečne plaće koje izdvajaju za cijene kvadrata nisu niti blizu. Anja Perković, N1 Split. Govorili smo na početku dnevnika o divljanju cijene plina, sve to naravno vezano je i uz situaciju u Ukrajini. Ako Rusija zavrne Europi plinsku pipu, neki međutim ne moraju strahovati, primjerice mađarski premijer Viktor Orban, koji se u Moskvi danas sastao s ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Mađarska želi povećati uvoz iz Rusije i dobila je cijenu manju od ostatka Europe. В этом году «Газпром» подписал 2 долгосрочных контракта на поставку природного газа из России в Венгрию до 2036 года, поэтому здесь стабильность поставок обеспечена. Данный газ ваша, энергия ваша, энергия из Европы, вон. И с учетом того, что вся Европа переживает сейчас энергетический, точнее газовый кризис, очень важно было заключение упомянутых долгосрочных контрактов. Благодарим за то, что мы могли подписать. Amúgy tárgyalásomig szeretném elérni, hogy emeljük is meg annak a mértékét. Napetosti u Ukrajini ne prestaju, a telefoni danas užareno rade. Hoće li doći do pomaka i kako će se riješiti ova kriza, još nitko pouzdano ne zna i sve su opcije, pa i ona vojna, u igri. Predsjednik ponavlja, ni jedan hrvatski vojnik neće završiti u Ukrajini. Ukrajinski zastupnici u znak zahvalnosti u parlamentu su razvili zastave zemalja kojih podržavaju u krizi na istoku zemlje. U iščekivanju poteza iz Moskve, ukrajinski predsjednik najavljuje jačanje oružanih snaga. U iduće 3 godine povećat ćemo broj pripadnika ukrajinskih oružanih snaga na 100.000 vojnika. Dok Zelenski najavljuje profesionalizaciju vojske, po prvi puta iz Rusije se čuju javni komentari na odgovor Amerike na ruske zahtjeve. Predsjednik Putin i šef ruske diplomacije Sergej Lavrov kaže, Zapad je odbio sve što smo tražili. Naravno, želio bih usporediti naše bilješke o sigurnosnoj situaciji u Europi. Kao što znate, poslali smo NATO u SAD-u naše prijedloge da se o tome napišu obavezni međusobni sporazumi. Drugi puta u 4 dana razgovarao je sa Emmanuelom Macronom, francuskim predsjednikom, dok je razgovor sa britanskim premijerom koja najavljuje oštre sankcije za Rusiju odgođen do daljnjega. Baš uoči Johnsonova dolaska u Kijev gdje je održao sastanak sa Volodimirom Zelenskim. Zbog COVID-a britanska ministrica vanjskih poslova odgodila je susret sa šefom ruske diplomacije. Oni u i oko Kremlja se nemaju kuda sakriti. Potrudit ćemo se da oni koji dijele odgovornost za agresivne i destabilizirajuće akcije Kremlja podnesu težak teret ovoga. Sredstva u Ujedinjenom kraljevstvu će im biti zamrznuta. Nitko u Ujedinjenom kraljevstvu neće moći izvršiti transakciju s njima. U Hrvatskoj politika podijeljena, vlada na strani Ukrajine. Hrvatska, kako sam već nekoliko puta naglasio, podržava teritorijalni integritet i suverenitet Ukrajine. Svjesni smo što bi eskalacija krize značila ne samo za Ukrajinu, već i za Europu u cjelini. Predsjednik čije su izjave o toj zemlji odjeknule u svijetu optužuje velike sile da se igraju preko leđa Ukrajine. Nijedan hrvatski vojnik neće tamo, još jednom je ponovio Milanović. Dakle, Ukrajina se neće usrećiti ako bude slušala trenutno aktualni London. Guraju ih u vrlo opasnu avanturu i to je predsjednik Zelenski shvatio. I zadnjih dana ono što čujem iz Kijeva je vrlo razumno i odgovorno prema vlastitoj državi. Zapad odbio ruske zahtjeve, na potezu je Kremlj. Ana Mlinarić, N1, Zagreb.
Svi ljubitelji keksa domaćica i plazma s tugom su danas primili vijest da je umro njihov tvorac Petar Tutavac. Preminuo je 88. godine života u Srbiji. Stvorio je brojne slastice, prvi je napravio grisine i bio je prvi stručni majstor keksar u bivšoj državi. Kraš je tada bio jedina konditorska industrija i sve ostale koje su se kasnije pojavljivale zapravo su potekle od njega. Njegov diplomski rad i prvijenac u konditorskoj industriji bila je domaćica. Keks je kasnije doživio različite varijacije, ali osnova je ostala ista kako je zamislio Tutavac u svom diplomskom radu 50. godina prošlog stoljeća. Gledajte i dalje Dnevnik N1. Nakon reklama slijede sport i vremenska prognoza. Dobrodošli natrag. Sportske minute za večeras je pripremio moj kolega Antonio Baković. Antonio, što nam je najvažnija vijest danas? Pa počinjemo sa prijelaznim rokom koji je u nekim državama završio u ligama petice, a u Hrvatskoj još traja. Modri navijači modrih hrvatskog prvaka Dinama imaju razloga za veselje. Dovoljno. Mislav Oršić potpisao je novi ugovor sa zagrebačkim Dinamom. Ova vijest službeno je potvrđena samo nekoliko dana nakon što je hrvatski reprezentativac bio na korak do prelaska u engleskog premijer ligaša Burnley. Čelni ljudi engleskog kluba čak su i stigli u Zagreb kako bi finalizirali dogovor, međutim od tog posla neće biti ništa jer je krilni napadač Modrih potpisao novi ugovor koji bi prema nekim izvorima trebao trajati do kraja sezone 2025-2026. Dinamo je tako u svojim redovima zadržao igrača koji je dosad osvojio 3 naslova prvaka, po 1 kup i super kup, a uz to je s 21 golom postao i najbolji strijelac u europskim utakmicama. Kroz nekoliko posljednjih dana osjetio sam nešto što ni u najljepšim snovima nisam mogao očekivati. Takvu želju ljudi u klubu kao i navijača da ostanem u Dinamu. U klubu za koji navijam od svog rođenja. Bio sam spreman dati sve od sebe da pokušam pomoći Burnleyu da i sljedeće godine igra Premier Ligu. Tko god je igrao nogomet ili aktivan navijač i pratitelj nogometa, razumije o čemu pričam. Ipak sportski razlog i stavljanje šlaga na tortu moje karijere, željom kluba da ostanem i donesenom odlukom, razumio sam i shvatio poruku meni, a i navijačima našeg kluba. Idemo po naslov. I dok prijelazni rok u Hrvatskoj još uvijek traje, u najjačim europskim ligama završio je sinoć u ponoć. Jedan od najvećih poslova obavila je Barcelona, koja je u svoje redove dovela Pierre-Emerika Aubameyanga iz Arsenala. Gabonac je u katalonski klub stigao kao slobodan igrač, što znači da Arsenal na njemu nije ništa zaradio, ali se riješio njegove velike plaće od 420.000 eura tjedno. U posljednjim trenucima zimskog prijelaznog roka poslovao je i Tottenham i to s Juventusom. Spursi su od stare dame kupili Dejana Kuluševskog i Rodriga Bentancura. Švedski reprezentativac Kuluševski plaćen je Juventusu oko 45 milijuna eura, dok su Spursi za Bentancura izdvojili ukupno 25 milijuna. Spomenimo i to da je Juventus ostao i bez Erona Ramzija, koji će karijeru nastaviti na posudbi u škotskom Rangersu. Veliko iznenađenje u osmini finala francuskog kupa napravila je Nica, izbacivši Paris Saint-Germain i to boljim izvođenjem 11 teraca. U osnovnih 90 minuta utakmice nije bilo golova, a prilikom izvođenja udaraca s bijele točke kobnim za Parižane pokazali su se promašaj Leandra Paredesa i Xavija Simonca. Cijelu utakmicu za PSG odigrao je Lionel Messi, dok je Kylian Mbappé ušao u 64. minuti, no ni to nije pomoglo vodećoj momčadi francuske lige da prije samih 11 teraca riješi pitanje pobjednika u svoju korist. Inače, ovo je najranije ispadanje PSG-a u kupu u zadnjih 10 godina. I dok su se zvijezde iz Pariza oprostile od ovog natjecanja, mjesto među 4 najbolja osigurano je za jednog od 2 četvrtoligaša, Bergeraka i Versaja, koji se sljedeći tjedan sastaju u četvrtfinalu. Nica će igrati s Marsejom, a ostale 2 četvrtfinalne utakmice bit će Monaco Amiens i Nantes Bastia. Do otvorenja zimskih olimpijskih igara u Pekingu ostala su još 3 dana, a organizatorima očekivano probleme stvara koronavirus. Potvrđena su 24 nova slučaja zaraze među sportašima. Od tog broja 18 ih je bilo pozitivnih prilikom ulaska u državu. Još 6 ljudi koji su bili na mjestu održavanja igara također je pozitivno, te se oni nalaze i u zasebnom olimpijskom medicinskom balonu. Ukupan broj ljudi povezanih s igrama koji su pozitivni do sad je brojka od 200. Kako bi spriječili širenje zaraze, kineski organizatori svakodnevno testiraju sudionike igara i one koji sudjeluju u organizaciji. Svi oni su potpuno odsječeni od kineskog stanovništva kako bi se spriječilo eventualno širenje zaraze.
Naravno da su mjere za suzbijanje COVID-a naš prioritet. Do sad smo donosili učinkovite mjere i sve je pod kontrolom. Da igre nisu sigurne, ne bi se ni održale. Sigurnost i zdravlje svih sudionika su nam najvažnija stvar. Tom Brady, po mnogima najveći igrač američkog nogometa u povijesti, objavio je da odlazi u mirovinu. Još tijekom vikenda ESPN je objavio kako će legendarni Brady napraviti ovaj potez, no vrlo brzo tada je ta informacija demantirana. Sada je pak sam Brady potvrdio svoj odlazak u mirovinu, u koju odlazi kao igrač Tampa Bay Buccaneersa, s kojima je prošle godine osvojio svoj 7. Super Bowl naslov. Prvih 6 osvojio je s New England Patriotsima, u kojima je proveo 20 sezona. 5 puta je bio proglašen najkorisnijim igračem Superbola, a on sam ima više NFL naslova od ijednog kluba u ligi. Volio sam svoju NFL karijeru, a sada je vrijeme da svoje vrijeme i energiju usmjerim na druge stvari koje zahtijevaju moju pažnju, poručio je na društvenim mrežama legendarni Brady. Evo ga, Mila, od sporta za večeras, to je to. Hvala ti, Antonio. A nama na kraju ostaje još pogledati vremensku prognozu koju nam donosi Tea Blažević. Lijepi pozdrav poštovani gledatelji. Na nezadovoljstvo zimoljubaca opet ništa od konkretnijeg snijega, što više vrijeme se postupno stabilizira. Pokazuje to i najnovija satelitska snimka, pokazuje kako jača greben anticiklone sa sjeverozapada, što onda znači dakle upravo to stabilnije vremenske prilike. U noći će ipak biti promjenjive na oblake u unutrašnjosti, kao što možemo vidjeti, dok će drugdje biti pretežno vedro i to osobito vrijedi za obalu Jadrana. I sutra će vidimo biti sunčanije na moru, dok će unutrašnjosti biti promjenjive na oblake, pri čemu uistinu mjestimice može biti slabe oborine na granici kiše i snijega, i to vjerojatnije na istoku. Zimskom dojmu doprinosit će vjetar sjevernog smjera koji je izražen na animaciji, zato što može biti i prilično jak, osobito na sjeveru, istoku i prema otvorenom moru, sjeverac i sjeverozapadnjak. Nastavlja se dakle dominacija sjevernog strujanja koji će se odraziti naravno na temperaturne vrijednosti, koje će tijekom noći jutra biti od minus 5 do 0, u goriju moguće i niže. Što se obale Jadrana tiče, bit će to vrijednosti od 1 do 6, ali uz izražen vjetar doimat će se hladnije no što jest. Sutra će na moru maksimalne temperaturne vrijednosti biti uglavnom između 8 na sjevernom dijelu Jadrana, odnosno od 10 do 15, a što se unutrašnjosti tiče, to će vidimo ipak biti nešto više vrijednosti, uglavnom od 8 do 13. I idućih dana na kontinentu treba računati na promjenjivu naoblaku, pri čemu postoji istinu mala mogućnost za oborinu na granici kiše i snijega. Prema kraju tjedna ponovno će zapuhati južina i to bi i u subotu ponovno značilo mogućnost, i to prije svega kiše u dijelovima unutrašnjosti. Što se obale Jadrana tiče, dosta slično. Ovdje dakle će biti nešto stabilnije u iduća dva dana, ali prema kraju tjedna uz južinu raste vjerojatno za kišu, i to osobito na sjevernom dijelu Jadrana. Gledali ste Dnevnik N1 televizije. Pratite nas i na našem portalu, aplikaciji N1 Info i društvenim mrežama. U nastavku programa u 20 sati čeka vas Ilija Jandrić i Pressing, u kojem danas gostuju ravnatelj Hrvatskog instituta za jezik i jezikoslovlje Željko Jozić i profesor lingvistike na Filozofskom fakultetu u Zagrebu Mate Kapović. Hvala na pozornosti i doviđenja.